Moramo podsjetiti, općinsko vijeće Jajce broji 25 vijećnika. Prema rezultatima posljednjih lokalnih izbora, 10 vijećnika je osigurala SDA, 8 HDZ BiH, HDZ 92 vijećnika, isto toliko dakle po dva SDP i Narod i pravda i jednog SBB. Sklopljena je odmah bila koalicija SDA i HDZ 90, pa su imali 12 vijećnika. 7 mjeseci su pokušavali osigurati još jednu ruku za formiranje vlasti bez HDZ-a BiH. Kako se nitko od 5 vijećnika SDP-a, Naroda i pravde i SBB-a nije odazvao, morao je SDA napraviti vlast s HDZ-om BiH, koji je na izborima dobio 80% glasova hrvatskog naroda u Jajcu. Tako je danas održana i konstituirajuća sjednica, a za predsjedatelja je izabran Josip Topić, a za zamjenika Ivo Šimunović. Vjerujem da će biti bolje, u to svi vjerujem i u to svi trebamo vjerovati, ali da bi to bilo bolje svi pojedinačno, a posebno mi kao kolektiv, ja osobno ja kao osoba koja dolazi iz privredne grane, produktivnost moramo povećati maksimalno na radu vijeća. Ne moramo mi svaki put imati 20 točaka dnevnog reda, možemo i 3 i 4, ali se mi moramo jednostavno sastavljati, moramo dozvoliti da ljudi dođu do nas i da nas pitaju za sve one probleme i predlažu čak i neka rješenja za svoje probleme koji imaju. Znači, vijeće je jedno zakonodavno tijelo koje treba biti operativno i koje doslovce treba biti dostupno svakoj mjesnoj zajednici, svakoj nevladinoj organizaciji, svakom mediju i bilo kome drugo. I u tom smjeru ja ću nastojati voditi ovo vijeće u naredne 3,5-4 godine koliko bude. Prigodne riječi kratko su izrekli i predsjednici klubova. Mislim da je ovo volja građana. Koalicija SDA i HDZ osvojila najveći broj glasova i mislim s obzirom na izborne rezultate da je trebalo doći i ranije do ovog sporazuma, da nismo trebali čekati ovoliko vremena. Bilo je pokušaja da se konstituiše i ranije vijeće, nekih da kažemo izvođenje egzibicija, međutim sve je to bilo, kako da kažemo, nešto što nije imalo većinu. Naravno, ne smijemo gubiti nadu, današnja sjednica i konstituisanje općinskog vijeća, izbor novog predsjedavajućeg i njegovog zamjenika, samim tim činom mi smo stekli uslove za realizaciju određenih programa, projekata, odluka, svega onoga što je čekalo vjerovatno svi ovi 6 koliko mjeseci i koliko smo bili u pokušajima da dođemo do ovog trenutka. Naravno da sam optimističan i vjerujem, ne bi inače bio tu, da rad općinskog vijeća da će biti plodan, da će biti na zadovoljstvo svih građana i da ćemo učiniti dosta toga kako bi ovo Jajce ipak malo krupnim koracima krenulo naprijed. Imali smo takvu situaciju spram izbornog pobjednika, u ovom slučaju SDA na prostoru općine Jajce, da su tražili svako rješenje mimo nas. Potrošilo se nepotrebnih 7 mjeseci, brojne odluke i zaključci koji su trebali biti doneseni su na čekanju. Vjerujem da ćemo u narednom periodu imati produktivan rad, to smo i u razgovorima koji su tekli dugo isticali kao potrebu. Nije nam jasno zbog čega to se do sad nije dogodilo. Do nas nije bilo, uvijek smo imali isti stav da se uvaži statutarno i poslovničko pravo, potom izborni rezultat i potreba da oni koji su dobili povjerenje od građana obnašaju vlast u ovom mandatnom periodu. Vijećnicima se kratko obratio i načelnik općine Edin Hozan, koji je rekao kako se nema danas što slaviti, ali se može biti zadovoljno.